prošle godine. Vrijeme za Eurosong od Doma, Dora i Niša. Dobrodošli. Predstavili smo vam sve natjecatelje Dore i pomaknuli smo granice. Hvala vam što ste bili uz nas i doviđenja. Gledali ste nas preko 200.000 puta. I sada idemo dalje. Pripremite se jer zvoni Dora. Ti ga ne vidiš, ali on je tu. Spava kraj tebe na jastuku. Znaš da nema utjehe i da teško sanjat je za oboje. Plači mila, on neće doći. Plači mila, rijeke suza, besane noći. Plači mila, imaš kome. Pogledaj gore, ne da on na tebe nikom, ne da te slome. Proći će ti bolni dani, sve će biti kao lani. Plači mila, suzama ga kazni, što kraj tebe nije, što se sada smije. Rijeke suza, plači mila, tu se ljubav krije. Plači mila, plači mila. Try to fix the broken pieces, now I'm leaving. But you made it loud and clear, I'm not enough. Try to fool me more than once to keep me dreaming, cause you knew the truth will tear us apart. Kako disati, sve izbrisati, kad ne znam bez tvog dodira. Sve ću podnijeti, na sve pristati, na sve bez obzira. Tik-tok, vrijeme curi, gdje si više usne, grizem sama, jedva dišem. Tik-tok, vrijeme juri, ne mogu više, ne. Tik-tok, vrijeme juri, gdje si više usne, grizem, trebam te dozu više. Tik-tok, tako neću, ma nikad više, ne. I hear those voices from far away, they help me to escape. I found myself and I'm finally free from your bad loving every stretch. Tik-tok, vrijeme curi, gdje si više usne, grizem sama, jedva dišem. Tik-tok, vrijeme juri, ne mogu više, oh no. Dancing, you think you fancy. Tik-tok, ne. S veljačom dolazi nova Dora, ali i novo već treće izdanje emisije Eurosong od Doma. Dobrodošli.
Hvala Albini što nas je odlično zagrijala na samome početku, a hvala i vama što nas gledate, jer kao i prošle godine i ove ćemo vam predstaviti glazbenice i glazbenike koji imaju šansu kao hrvatski predstavnici otputovati na izbor za pjesmu Eurovizije u Torinu. Svima je upućen poziv da u narednih sat vremena za vas, dragi gledatelji, izvedu neke od najpoznatijih pjesama s Dora, ali i svoje vlastite hitove. Zato neću više duljiti, samo ću vas pozvati da nas pratite na društvenim mrežama te da posjetite posebno kreiranu stranicu o Dori u sklopu portala Eurosong.hr. Nadam se da ste spremni, ja jesam, zato počinjemo! Ja sam Roko Vušković i ove godine na Dori izvešću pjesmu malo kasnije. Glazbu za tu pjesmu napisao sam zajedno sa Predragom Martinjakom Pegijem. Isto tako tekst za glazbu sam također napisao ja i za produkciju je zaslužan Janči Cvetković. Nastup u 3 riječi. Znanstveno fantastična emocija. Odluka sama za Doru je došla s time što smo osjetili da pjesma ima taj nekakav eurosongski zvuk. Pokušali smo u aranžmanu napraviti to da malo bude teatralno, da jednostavno kad slušaš pjesmu već možeš dobiti slike o tome kako će to izgledati na scenskom nastupu. I nekako bi rekao da je sve došlo prirodno, da je jedno dolazilo za drugim i nekako je sve vodilo tome da prijavimo pjesmu za Doru. I na kraju, eto, nismo pogriješili jer ćete imati priliku pjesmu i čuti na ovogodišnjoj Dori. Meni je iskreno najbitnije da je pjesma dobra, da je emocija pogođena, da je energija aranžmana, teksta i glazbe, da to postane kao jedno. Da li je pjesma dovoljno dobra da nastupa na Eurosongu, to ćemo vidjeti. Ja vjerujem da imamo kvalitetnu pjesmu, da imamo odličan nastup, vjerujem u dobar plasman, ali isto tako mi je najbitnije da pjesma zaživi i da uđe među ljude. Pusti vrijeme neka isproji godine i u zagrljaju nas probude. Sve što imam samo tebi pripada, ne dam na nas nikada. Hodaš sama satima, gledaš tuđa lica ta, sreću čuvaju sebi, da je netko ne zgrabi, a na broju 15-5 tvoja sreća stanuje. Sasvim siguran sam ja da sam tvoja sudbina. Nemoj nikom pustiti da nam ovo uništi. Sasvim siguran sam ja da si mene sanjala. Nemoj nikom pustiti da ljubav uništi. Nek te zagrli neko sretni, nek te zagrli netko sretni. Nema duša snage te da bori se. Ovo je za nas put bez povratka, jer ti odlaziš večeras, samo prate te suze nebeske. Za 100 dugih godina Bog me kaznio bez svog dodira. Samo neka me nađi da nam se zvijezde sve zapale.
Pozdrav svima, ja sam Tina Vukov i ove godine nastupam na Dori s pjesmom Hideout. Svoj bih nastup u 3 riječi opisala kao jednostavan, efektan i kvalitetan. Pa iskreno nisam razmišljala o prijavi sve dok nisam vidjela da je otvoren natječaj prošle godine. Taman su se poklopile okolnosti da sam izdala novi album, što me čini sretnom. Aktivirala sam se malo više pjevački i kad sam vidjela da se otvorio natječaj, pomislila sam kako imam odličnu pjesmu koja već neko vrijeme čeka pravu priliku i mislim da je Dora prava prilika za nju u ovom trenutku. Smatram da je moja pjesma odličan izbor za Eurosong zato jer je naprosto kvalitetna pop pjesma. Napisana je izvorno na engleskom još prije dosta godina u seriji nekih mojih prijašnjih pjesama tipa 666 na rubu, bez ikakvih pretenzija da bude za neku svrhu, bila je takva kakva je i zato mislim da kvaliteta je uvijek dobar izbor i ja ću se potruditi izvesti u najboljem mogućem svjetlu. Jako mi je žao što ne mogu sudjelovati u pjevačkim dijelovima ove emisije, ali uhvatila sam prehladu i jednostavno nisam htjela zvučati na pola koplja u emisiji, tako da jedva čekam čuti šta su pripremili ostali kandidati, sigurna sam da će biti odlično. I eto, veselim se da pjesme u cijelosti izađu 10. veljače i naravno samom nastupu 19.2. to će doći jako brzo, nevjerojatno sam uzbuđena i ništa, želim vam svima dobar provod i vidimo se i čujemo se. Pozdrav! Kratki predah od glazbe napravit ćemo uz urednika Dore Tomislava Štengela koji nam je dao kratki intervju. Prvo, korona. Tada se samo pričalo o koroni, a sad već jesmo neko vrijeme u tome i tu su najveće organizacijski problemi i najveće razlike zbog obaveza testiranja, covid potvrda i svega što to nosi. Ostalo, naravno, mi radimo svaki put da izgleda bolje, što znači, to smo već više puta i spomenuli, bit će nova scenografija, augmented reality ili proširena stvarnost, možda još neka iznenađenja ko neki voditelji i tako to, nešto moramo ostaviti skriveno i za neke dane pred Opatiju i za samu Opatiju. Pa ja mislim da je dobra odluka da smo ove godine išli sa ždrijebom uživo. Čini mi se da fanovi to već godinama traže, bilo je nekih prigovora i samih izvođača, pa zašto ne. A puštanje pjesama, moj stav je već i prije bio da Eurosong se bazira na tome da svi znamo pjesme unaprijed i nikad nije bilo nikakve, recimo, štete za sam Eurosong, za gledanost ili za produkciju. Pa evo, taj iskorak smo sad i mi napravili i vjerujemo da će to biti zapravo uspješna stvar i da će ljudi biti zadovoljni i ne vidim nikakav problem da 10 dana ranije neko čuje pjesmu. Pa ja mislim da to prvo je nekakva tradicija, drugo, na Dori su nastupali svi najveći naši glazbenici, pa čak i pokojni Oliver i mislim da, bez obzira što Dora i kao i Eurosong promijenila neke svoje karakteristike s godinama, što je normalno, da još uvijek je to festival koji, ako ništa, barem stvara neka nova imena koja, na primjer, ko Albina, u idućoj godini ili idućim godinama čak imaju i neki utjecaj na našu scenu. Nakon Dore hvatamo se odmah Eurosonga. Naime, Eurosong već paralelno šalje svoje zahtjeve. Bilo je sad neki dan i žiriranje, to jest izvlačenje redoslijeda gdje nastupamo. Dakle, opet smo u prvom polufinalu, nikako da dođemo do tog drugog. Što znači, za cijelu ekipu Dore odmah krećemo dalje, naročito ovaj dio koji je i u Eurosongu. Počinjemo dakle
dogovarati elemente nastupa našeg izvođača na Eurosongu u skladu sa zahtjevima RAI-a, to jest broadcastera koji će ove godine raditi Eurosong. Moram reći, prvi put sam na Dori surađivao kao glazbeni suradnik 1995. a u Doru sam urađivao i 2007., 8., 9., 20. a do onih svih godina prije sam bio ili glazbeni urednik ili nešto urednik glasanja ili tako nešto u samoj Dori, tako da s Dorom sam i u Dori od 95. Pa sad to ne znam, to je, tu uvijek ima podijeljenih mišljenja. Neki misle da je bolje na hrvatskom zato jer to je naš jezik pa time pokazujemo svoje prednosti, a engleski je kao svima razumljiv. Ja mislim da je stvar samo pjesme. Pjesma ili dobra, ima priču ili nema. Možete ju iznijeti i na engleskom i na hrvatskom. Pobjeđivali su ljudi na engleskom, pobjeđivali su ljudi na svojim materinjim jezicima, dakle igra jedno i drugo. Pjesma je bitna. Morate se složiti kako je početak bio izvrstan. Hvala našim pjevačima. A hvala i vama što u velikom broju pratite portal Eurosong.hr. Upravo ste ga vi učinili najposjećenijim eurovizijskim portalom u regiji. Veliki je to vjetar u leđa za skupinu vjernih fanova koji vam se već 17 godina unazad trude ponuditi najbolji sadržaj. Bravo za cijelu ekipu. A mi nastavljamo dalje sa glazbom. Slijede nam debitantice na ovogodišnjoj Dori, Jessa i Tia. Pozdrav svima, moje ime je Jessa i predstavit ću vam se na ovogodišnjoj Dori sa pjesmom My Next Mistake, za koju sam pisala i tekst i ujedno također i malo glazbe. Kako bi opisala svoj nastup na Dori u 3 riječi? Party, nezaboravan i nemam, pošto ne smijemo puno otkrivati dalje detalja. Pjesma je nastala jako spontano, stvarno nisam sjela i rekla idem napisati pjesmu za Doru, nego jednostavno nekako je prirodno nastala i trebala je biti jedna od pjesama ili na albumu ili kao sljedeći singl, ali čim ju je producent moj Silvio Pasareć čuo, koji je radio ujedno isto također sa mnom glazbu i aranžman i produkciju, on me je rekao Jessa kao šaljemo ovo na Doru, pa ako prođemo i eto ga, na kraju smo prošli, tako da mi je jako drago da je vjerovao u tu pjesmu. Smatram da moja pjesma je super odabir za Eurosong, pošto je jako zabavna, jako je catchy, ostane u uhu, tako da se nadam da će ljudi je pjevušiti nakon što je čuju. Isto tako je to što sam onako malo putovala po svijetu i tata mi isto Irac, tako da smo tu imamo isto pozive i ajmo reći glasove od drugih isto država u Europi za našu Hrvatsku. Evo ga ljudi, i pošto ja studiram u Irskoj, u Dublinu, tako da sam letila sad tu lijevo desno za sve pripreme za Doru, morali smo se malo snaći sa ovim videima, tako da snimamo to u Zagrebu u Airbnb-u. Lako je sve, uvijek kad imam te, vjeruj bilo gdje sam, znam da tvoja jesam, to ti kaže sjaj u mojim noćima. Lako je sve, jer ti ne ostavljaš me, kad ti se ne smiješim, znam da tada griješim, ja sam samo žena što se prepušta.
about you yesterday, pulling the pieces out my brain, going insane. If I phone you up, would you take my call? Would it mean anything that it's me at all? Or did you forget all that we had? Would it mean anything? Tell me why, oh why do I lose my cool when it comes to you? Ride or die, don't care if I act a fool when it comes to you, when it comes to you. Lako, yes sir, would you do it all over again? Bog svima, ja sam Tija Miljanović i na Dori ću pjevati pjesmu Voli me do neba. Pjesma je nastala u 4. mjesecu 2021. godine, te smo zapravo planirali puno ranije izbaciti, no kad smo vidjeli da se otvorio natječaj za Doru, odlučili smo da ćemo ipak sačuvati. Svoj nastup bi opisala kao mističan, senzualan i emotivan. A zašto smatram da je baš moja pjesma odličan izbor za Eurosong? Zato što je produkcijski na visokoj razini i smatram da bi se mogla sviđati europskom tržištu. Eto, jedno čekam da čujete pjesmu i vidimo se. Jednom kad sve ovo sad bude daleko, kad svane dan i nestane mrak, kad dođe neko i rasplete sve što veže me, sve niti ovog sna. Možda tada ti priznam koliko sam te voljela. Obećaj mi da smo život i ja, jedna olujna noć, mokra sva od dodira. U meni sve gori pod rukama tvojim, ja umirem sad. Obećaj mi da smo snaga valova podivljali žal na vrelim usnama, to čarobno jutro u očima mojim, kad tvoja sam sad. Ti i ja smo mogli zajedno probat nešto neotkriveno. S tobom dišem neki drugi zrak, al fali mi znak da ti si taj, ti si taj. Samo s tobom ne znam ko sam ja, s tobom nikad nema pravila. Znaš me, strah me, zašto me činiš tako slijepom? Ajde pusti sad malo taj ego. Znam da nas trenutno gledate u velikom broju, a čak 200.000 vas bilo je uz prošlogodišnje izdanje emisije Eurosong od doma Dora Edition. Ako se poželite podsjetiti bilo kojeg nastupa od prošle godine, samo skopnite na naš YouTube kanal, pretplatite se i uživajte u glazbi do mile volje. A glazba slijedi i u nastavku, slijedi nam 3 glazbenice koje će pokušati po 3. put biti pobjednice Dore. One su Mija Negovetić, Elis Lovrić i Bernarda, koja i otvara idući glazbeni blok.
Ja sam Bernarda, na Dori ću nastupati sa svojom pjesmom Here for Love. Kako je pjesma nastala? Već sam duže vremena u kontaktu sa producentom Andreasom Björkmanom i jako mi se sviđa njegov rad i prije Dore nedugo mi je poslao jedan demo i još me je pitao da li bi ja bila zainteresirana da radimo zajedno na pjesmi. I još sam mislila, wow, super demo. I tako sam se mogla ubaciti u kompoziciju i u tekst i sve. Preradili smo demo, iz tog dema je nastala ta pjesma i spontano smo se odlučili, pa zašto ne probati za Doru. I evo sad sam na Dori. Nastup u 3 riječi, kako bi to opisala. Biće puno svjetla, puno boja i jedne vesele razigranosti. Smatram da bi moja pjesma Here for Love bila odličan izbor za Eurosong, jer jako je moćna pjesma, jako je vesela, razigrana, ali ima i tu neku dubinu u sebi, neku ozbiljnost i jako je važna poruka danas za svijet, a dobre glazbe i dobrih poruka nikada ni dosta ni previše i mislim da toga treba na Eurosongu. Čuješ li me dok polako izbirem u zoru? Čuješ li me u tišini žubarim malu? Čuješ li me dok polako tvome moru stižem? Čuješ li me svakim satom? Sve sam ti bliže, kroz tvoje dubine šumim tvoje ime. Čuješ li me? Putujem tebi kao rijeka. Natapam obale tvoga svijeta. Putujem tebi kroz planine. Žuborim ti. Well, in the darks where you find those miracles. Well, in the darks where I found you. Now what I see is colors. You took me from black and white straight into your crimson skies. You open my eyes, now I see colors. The beauty inside of you. You broke my heart loose. You open my eyes, now I see colors. Oh, colors. Pozdrav, ja sam Elis Lovrić i ove godine nastupam na Dori sa pjesmom No War. Napisala sam je u suradnji sa bendom The Rouge. Prije godinu dana nazvao me Antoni Kukuljan i pitao da li bih dala svoj doprinos ovoj pjesmi. Meni se ideja svidjela i onda sam ljetos na onoj istoj plavoj gitari na kojoj sam skladala pjesmu Brodolom u Portugalu izaranžirala ovu pjesmu na potpuno drugačiji način od one početne ideje. I kad sam se vratila u studiju Sandija Bratunje sam je snimila i sa Sandijem završila aranžman i nitko od nas nije uopće razmišljao o Dori, nego kad mi jedna osoba rekla da je moja pjesma Škanjet, koju sam spremala za novi album koji je izašao sad u prosincu, da bi bila idealna za Eurosong,
ja sam počela razmišljati otkud ovako otkačena, uvrnuta pjesma, idealna za Eurosong, jer imam još neku takvu i sjetila sam se No War i tog aranžmana i evo poslali smo je i sretna sam što je pjesma prepoznata. Treba nam sada ta nekakva nada i ta velika snaga i da, i upravo iz toga je potekao i način kako ću nastupati na Dori. A zahvalna sam Antoniju što je rekao, ja sam te prvi put vidio potpuno samu sa tvojom prijateljicom gitarom, a ova pjesma je upravo to, snaga pojedinca bez obzira na sve. Kad me se pita zašto bih baš ja ili moja pjesma trebali predstavljati Hrvatsku na Eurosongu, meni je jako teško odgovoriti, zato što sam se jako borila za ovaj posao i da radim to što je moj poziv i ja ga radim bez obzira na sve. Bez obzira koliko je ljudi za, koliko je ljudi protiv. To je ono što bih ja radila svejedno, svaki dan, u svakom slučaju. I mislim da je tu moja snaga, a i snaga svakog od nas, da slijedi svoje srce, jer time postaješ bolji čovjek sebi i bolji čovjek drugima. I želim svima sreću i naročito zdravlje. Vatra bez vode što je, čovjek bez duše tko je, tako je postavljen svijet. Što drvo je bez lista, što platno je bez kista, prazan neostvaren san. Postoji nešto više, sudbinu nam piše, rukom pokazuje put. Ne stoji dok se spoji, kada nekog voliš. Donosiš miran san, tvoje srce zna da tu sam, tebi pripadam. Ti si sve što nisam ja, ti si najbolje što znam. Zauvijek samo tebi pripadam. Pripadam. That's all I really want. 'Cause you can be stronger than you are, and you can be bolder than you were, and you can cry, yes you can cry, but you can't deny your dreams. Don't be ashamed to come back home the way you are, and this is all that I want. Ju što si rekla da neće bit mi lako, kune stavim svako stvar na svoje mesto. I fuši je tako. Sekadejnike ti dušo vežo, kuhine razbiješ vaknano potrežo. Sekadejnike ti dušo strižo, kuhine razbiješ vak ti se uližo. I fuši je tako. Ju što si rekla da neće bit mi lako. Ja sam Mijana Govetić i ove godine ću se predstaviti sa pjesmom Forgive Me autora Andrea Stone Johansson, Laurel Barker, Denise Young i ja. Svoj nastup bi opisala kao emotivan, iskren i simboličan. Već sam naprijed znala da bi se voljela prijaviti na Doru ponovno.
Pjesma je nastala u Švedskoj, radili smo ove godine u Švedskoj. Dijelili smo jednostavno nekakve iskrene priče i puno emocija i iz toga je nekako proizašla i ta pjesma. Smatram da bi moja pjesma bila odličan izbor za Eurosong zato što smo i 3. godinu uložili jako puno truda kao i svake godine i nadamo se uvijek najboljem i sigurna sam da bi se jako obradovali kada bi dobili takvu priliku da sa tom pjesmom odemo u Italiju. Poslušaj me kad ti kažem, sve sam provala. Još si u mislima mojim, još te svojim osjećam. A čujem da ljubiš i kažu mi ljudi da briga te. Jako da pameti nemam, još tebi nadam se. Sve ti nebo vrati i zapamti svaki dug. Svako od nas sanja, a nebo određuje put. Sve ti nebo vrati i zapamti svaki dug. Svako od nas sanja, a nebo određuje put. It's not complicated. You fall for everything that's jaded. If all this vanity looks good in you, you'll never think again, think again. Overdose in flatterings, fame's your dearest friend. Show no dramatic, yeah. Just keep that face no matter what you do. She's like a dream come true, but she got none on me. She got none on me. Does everything you wanna do, but she ain't what you need. She ain't what you need. She might be 10 of 10, that's not so hard to see. But when it comes to real, she will never be free. She's like a dream come true. She got none on me. She got nothing on me. Yeah. Još je puno dobre glazbe ostalo u nastavku naše emisije, stoga gledajte nas i dalje. Radimo jedan mali glazbeni predah i to kako bi nam se obratila žena za sva vremena. Nema frke jer s nama je Zdenka Kovačiček. Pozdravljam sve fanove Eurosonga i nadam se da uživaju u emisiji Eurosong od doma, Zvoni Dora, i da će gledati 19. i da će nas podržati. Naravno, glasajte za nas. Voli vas Zdenka. Portal Eurosong.hr po prvi puta je prošle godine dodijelio i nagradu Luxi, i to za najbolju odjevnu kombinaciju na Dori. Priznanje je otišlo u ruke Albini, a ako i vi želite sudjelovati ove godine u odabiru najbolje odjevne kombinacije i ako želite saznati tko čini stručni žiri, skoknite na portal Eurosong.hr. A vjerujem da su odjevne kombinacije za Doru spremne i kod naših idućih glazbenika. Na redu su nam Mija Dimšić i Erik. Veliki pozdrav svima, ja sam Mija Dimšić i ove godine se po prvi put predstavljam na Dori s pjesmom Guilty Pleasure koju sam napisala zajedno sa svojim autorskim timom kojeg čine Vjekoslav Dinter i Damir Bačić. Kada bih morala opisati svoj nastup na Dori u 3 riječi, rekla bih da je on jednostavan, emotivan i pomalo bekovit
i nadam se da će se svidjeti i gledateljima. Sama pjesma već dugo stoji u ladici jer smo moj tim i ja tijekom 2021. godine napisali dosta pjesama na engleskom za album koji bih voljela pripremiti po prvi put na tom jeziku i ona nam je nekako cijelo vrijeme bila najdraža, pa smo spontano odlučili da bi bila dobar kandidat za ovogodišnju Doru. A zašto mislim da bi Guilty Pleasure bila dobra predstavnica Hrvatske na Eurosongu ove godine? Mislim da je pjesma s jedne strane catchy i moderna, a opet emotivna i intimna, što je meni kao izvođaču najvažnije, jer takve pjesme donosim nekako sa najviše uvjerenja i vjerujem da i na Eurosongu kao izvođač moram biti što bliža sebi, što autentičnija i izvoditi pjesmu koju jako, jako volim i u koju vjerujem, a onda će tu energiju sigurno osjetiti i publika. Poljubi me i budi tu, da sklopim oči na tvom toplom ramenu. Poljubi me i budi tu, nek srce lupa kao da je prvi put. Poljubi me, pomoli se, sve svijeće svijeta nek se za nas upale. Ostani ovu noć kad svi mi prijete. Ostani, zagrli me kao dijete. Ostani, kad spasi ljubav moja, samo ti. Ostani, da me čuvaš kada zaspu anđeli. Ako ikad pogledaš u naše slike stare, zaboravi da su ikad teške riječi pale. Priznaj kao i ja da smo bili dvije budale i javi se, pričaj mi o ljubavi. Digni me do neba, još jednom da osjetim da me neko treba. Pričaj mi o ljubavi koja se ne vara. Još me jednom podsjeti na vremena stara. Još me jednom podsjeti na vremena stara. Možda sam naivna i ako griješim ispravi me s tim, al nije bitno gdje tko stanuje, ni tko je čiji sin. I mada moram priznat, za svoj život imaš čudan plan. Koliko do sad vidim, ni po čemu nisi poseban, jer takvi kao ti su svuda oko nas i samo viču na sav glas. I zato se okreni svojim putem, kreni, ostani u svojoj neprobojnoj sjeni. Samo se okreni svojim putem, kreni, neki ljudi. I zato se okreni svojim putem, kreni, ostani u svojoj neprobojnoj sjeni. Samo se okreni svojim putem, kreni, neki ljudi. Čak i s imenom su bezimeni, bezimeni. Bok svima, ja sam Ela i ove godine nastupam sa pjesmom If You Walk Away.
Ja sam napisala tekst za ovu pjesmu, a Siniša Reljić Simba je napisao glazbu i producirao je pjesmu. 3 riječi za nastup ove godine, vrlo dinamično, življe i skroz drugačije od prošle godine. Pjesma je zapravo nastala nakon ljeta, mi smo počeli raditi zajedno opet i kad smo završili pjesmu, baš smo slušali neki mjesec dana i skužili smo zapravo da bi bila super pjesma za Doru i nadamo se za Eurosong. Ja smatram da bi bila super pjesma za Eurosong jer ima neku dobru atmosferu, ugodna je za slušat i ima neki dobar flow. I jedva čekam da poslušate. Bok! Bog svima ljudi, ja sam Erik i na Dori ću pjevati pjesmu I Found You, koja je moja autorska pjesma, a na njoj su mi pomogli raditi Filip Vidović i Gordan Dragić. Nastup koji pripremam bit će moderan, energičan i feel good. Pjesma je nastala još prošle godine krajem ljeta, kad sam zapravo u svom studiju svirao gitaru i došla mi ideja za neki početni riff koji mi se jako svidio, a kad sam pjesmu dovršio zapravo sam shvatio da ima onaj eurovizijski štih i zato sam se prijavio na Doru. Evo, to bi ukratko bilo to. Uživajte u ovom medliju, koji još nije, slobodno poslušajte i moj album I Am Eric. Pratite me na Dori, pratite i samu Doru. Nadam se da će vam se pjesma I Found You svidjeti i vidimo se. Znaj, ti si jedina od svih, čije lice Bog je dirao. Znaj da te savršeni stih među anđelima birao. Htio sam da budeš ti, moje svjetlo ljubavi. Da te volim ako nebo da stotinama godina, da ti lice ljubim, zagrli me prije sna stotinama godina, da te sretnu budem ja, srećo beskrajna. Tick-tock, watch the days go, I'm losing track of time, lost in your play zone. Don't overcomplicate now, we're in war zone. You're screaming no, no, oh no, oh no. Tick-tock, vrijeme curi, gdje si više usne, grizem sama, jedva dišem. Tick-tock, vrijeme juri, ne mogu više. Reci gdje si otišla, stvarno morala si bez ikakvog razloga. I to što pričaš neke bajke, znaš da nije istina. Sve što ostalo je ovdje, to je samo pusta tišina. Reci mi tu iz sjene, reci mi zašto nisi pored mene, reci mi gdje ove noći bivaš, reci mi u čijem se oku skrivaš, reci mi tu iz sjene, reci mi zašto nisi pored mene, reci mi gdje ove noći bivaš, reci mi u čijem se oku skrivaš. Tijekom protekle godine, vi, dragi čitatelji portala Eurosong.hr, vjerno ste iz mjeseca u mjesec birali domaći i strani hit u sklopu Eurosong slušalice. Mjesec po mjesec i došli smo do samog finala i prestižne titule domaćeg i stranog hita godine. Eurosong slušalica je projekt koji je drugu godinu zaredom iznjedrio domaće i strane hitove godine. Izvođači su uvijek na neki način povezani s Eurosongom. U stranoj konkurenciji pobjedu je odnijela grupa Måneskin s pjesmom I Wanna Be Your Slave. Za domaći hit konkurirali su singlovi eurovizijskih izvođača iz cijele regije, a ovo je top 3 najboljih. Na trećem mjestu Albina i La La La.
Drugo mjesto osvojile su Franka i Sara Jo sa singlom On. Pozdrav svim učitateljima Eurosong HR-a, hvala vam na vašim glasovima koji su pjesmu On, koju izvodimo Sara i ja, stavili na drugo mjesto vaše top ljestvice ove godine. Hvala puno. Uživajte u Eurosongu ove godine, a mi se gledamo i slušamo u Opatiji. I titulu regionalnog hita godine osvaja grupa Hurricane s pjesmom Legalan. Veliki pozdrav svim gledalcima emisije Eurosong od kuće. I čitocima eurosong.hr na izglasanom hitu godine. Ljubimo vas puno! Bravo za dobitnike, a za kraj našeg glazbenog druženja ostavili smo vam prave muške snage. Oduševit će vas u nastavku Toma i Marko Bošnjak. Dobar dan svima, ja sam Marko Bošnjak. Na Dori ću vam se predstaviti s pjesmom Moli za nas. Mislim da će pjesma na Dori ostaviti jedan mističan, emotivan i dobar dojam i da je odlična za Eurosong, a to ćete vidjeti na nastupu i ja se nadam da će vam se svidjeti i do tad imate puno pozdrava i ljubavi od mene. To je to. Smok. Još jedan dan je prošao, još jedno mjesec došao, tiho ko neki dragi gost, da mi do jutra bude most, jer tuga vodi me kroz godine i krade san, dok novi ne svane mi dan. Neka mi ne svane, nek me nema, nek me ne bude. Neka me bez tebe ne probude. Neka mi ne svane, nek me nema, nek me ne bude. Neka me bez tebe ne probude. Odjednom ti ujutru što kraj mene drijema ti, a mislili smo nikog nema ti. Odjednom ti u kapi kiše ti, a mislili smo nikad više. Bog svima, ja sam Toma i ove godine ću se na Dori predstaviti pjesmom In the Darkness. Pjesmu su pisali Adriana Pupavac, Andreas Björkman, Aidan O'Connor i naravno svima sam na pjesmi radio ja. Nastup na ovogodišnjoj Dori, ako moram baš u samo 3 riječi opisati, opisao bih kao jednostavan, sirov i dosta mračan. To je malo više riječi. Kako je nastala suradnja, odnosno kako smo se odlučili za prijavu na Doru? Pa ja sam još ljetos, stvarno, kad sam razgovarao s Andreasom, sa svojim producentom, odlučio da nećemo ići na Doru, jer osobno sam mislio da i ovaj jedan pokušaj prošle godine je bio dovoljan za početak. Sljedeći put ako idem, to mora biti baš ono all in i mora biti nešto u svakom smislu riječi kvalitetno i do najsitnijih detalja spremno da se to prezentira u najboljem mogućem svjetlu. I s tim u mislima smo na neki način tu Doru već prekrižili bili u prijašnjim mjesecima, dok se nije slučajno napisala jedna pjesma koja se zove In the Darkness i koja se dogodila doslovce 15 dana prije isteka natječaja, ali isto tako nije bila planirana za Doru, više smo radili neke draftove za pjesme i drago mi je da je završila na mom mailu, jer me na prvo slušanje tog suhog materijala obuzela je svaki atom moga tijela i ja sam, odmah sam znao da to mora ići na Doru. Bilo je samo pitanje vremena hoćemo li stići dovršiti cijelu pjesmu i tekst i glazbu za Doru, ali eto uspjeli smo i pjesma prošla na natječaj i ja se nadam da će se naravno svima svidjeti. Što se tiče zašto je pjesma najbolji izbor za predstavljati Hrvatsku na Eurosongu? Bilo bi malo previše
Možda teške bi riječi bile da ja kažem zašto mislim da je najbolji izbor. To će naravno, ja sam je prijavio jer mislim da je najbolji izbor, ali će to naravno odlučiti i žiri i publika 19. veljače, ali ja sam rekao da drugi put kad dođem na Doru ja dolazim se natjecati, dolazim pokazati apsolutno odličnu stvar, odličan projekt i mislim da će to biti dosta jasno u veljači ove godine. There are only two ways to live your life. One is as though nothing is a miracle, and the other is as though everything is a miracle. There's a miracle, my friend, and it happens every day. Hold out your hand, don't let it slip away. Io so che esiste, guarda me, io più. Ritorna ogni giorno, promettendo sempre più. After the rain, nasce il sole. I pray you see the light and find your way. La forza del destino che in te. Take a chance, dare a dream and make it real. Segui la verità, via della libertà. My friend, my friend. Everybody needs some love and there's some tenderness. When you're lonely in a silence, questioning your life and your craziness, is there more to this? First play, repeat. I don't live with fear. Well, I'm still living free. When you do it again, first play, repeat. Don't live with fear. Yeah. Give me an ocean of love. I am a mountain. Oh, oh, oh. I buried a play in the sand and wash it away with the water. Wash it away with love. That out. Ba-da-da-bum. Ba-da-bum. Idi, leđami okreni, ne vjeram, budi nekoj drugoj ženi. Ma idi, kreni putem svojim, da živim sada, više se ne bojim. Dala sam tebi sate i dane i godine, svu ljubav u sebi sam čuvala za tebe. A ti si bacio u vjetar sve. Idi, leđami okreni, ne vjeram, budi nekoj drugoj ženi.
Naše glazbeno druženje, nažalost, došlo je do samoga kraja, ali nemojte biti nesretni jer ako ponovno poželite uživati u glazbi koju ste čuli večeras, skoknite na naš YouTube kanal, pretplatite se i uživajte u svim večerašnjim nastupima. Osim toga, ne zaboravite nas pratiti i na društvenim mrežama, te na portalu Eurosong.hr gdje se krije posebna rubrika posvećena samo Dori. Vjerujem da ste uživali uz nas, do iduće godine, pozdrav!